3 razloga zašto biste trebali preskočiti doručak. Danas želimo razgovarati o 3 razloga zašto biste trebali preskočiti doručak. Mnogi od vas koji gledate ovaj video već preskaču doručak, pa ovaj video nije namijenjen vama. Namijenjen je onima koji su novi na mom kanalu i koji još uvijek slušaju suprotno mišljenje, da je potrebno pojesti dobar doručak. I ja sam nekada zagovarao tu ideju, prije nego što sam shvatio da to zapravo nije najbolja stvar. Naime, imao sam ozbiljan problem s razinom šećera u krvi, hipoglikemiju. Naravno, kada jedete, osjećate se bolje. Tada sam zaključio da je taj pristup odličan, jer je meni pomagao, pa sam ga počeo preporučivati, čak i u svojim ranijim knjigama. Međutim, ovdje postoji problem. Kada jedete, potičete lučenje inzulina. A inzulin uzrokuje mnogo problema, ne samo da s vremenom usporava metabolizam, već vas priprema za novi problem s razinom šećera u krvi. Zato je povremeni post, odnosno intermittent fasting, iznimno važan. Prva stvar koju želim istaknuti jest da mnogi vjeruju kako doručak ubrzava metabolizam, jer aktivira enzime i razne procese u tijelu. No ono što zapravo činite jest povećavate razinu inzulina. Inzulin zapravo usporava metabolizam i zaustavlja sagorijevanje masti. Dakle, prva činjenica je da doručak ne ubrzava metabolizam, on ga usporava. Druga stvar je da doručkom prekidate post. Tijekom cijele noći vaše je tijelo u stanju posta, sagorijevate masti, a vaš se mozak, nadamo se, hrani ketonima. Čim pojedete, prekidate post. Razina inzulina raste i time poništavate mnoge dobrobiti posta. Na neki način prekidate proces autofagije, prirodnog recikliranja stanica. Vaše stanice tada čiste sav nakupljeni otpad, a posebno govorimo o mozgu. Sav otpad koji se nakuplja te oštećeni proteini uklanjaju se tijekom tog procesa. To je dio prirodnog ciklusa obnove organizma. Kada jedete, taj proces obnove prestaje, jer se tijelo preusmjerava na probavu, osobito u probavnom sustavu. Ako stalno jedete, vaš probavni sustav nikada ne dobiva priliku za oporavak. Time prekidamo autofagiju, zaustavljamo stvaranje novih moždanih stanica, jer je jedna od dobrobiti posta upravo neurogeneza, odnosno stvaranje novih neurona, te prekidamo snažan protuupalni učinak. Ako imate upalu ili artritis, teško ćete postići trajno poboljšanje ako neprestano jedete, jer tijelo nema dovoljno vremena za obnovu. Treći razlog odnosi se na tipičan doručak. Ako jedete žitarice, pijete sok od naranče, jedete tost, palačinke, vafle, voće, zaslađeni jogurt i sličnu hranu, dogodit će se veliki skok inzulina. Otprilike 90 minuta kasnije, razina inzulina ponovno će pasti i neposredno prije ručka osjećat ćete veliku glad. Osim toga, počet ćete žudjeti za slatkišima. Budući da razina šećera u krvi stalno raste i pada, primijetit ćete da ćete navečer također imati želju za pogrešnom vrstom hrane. Ljudi koji navečer osjećaju snažnu želju za nezdravom hranom, često su ujutro pojeli previše ugljikohidrata ili su ih unosili previše tijekom prethodnog dana. Zato zapamtite sljedeće: ako niste gladni, nemojte jesti. Iskoristite taj osjećaj sitosti što je dulje moguće, a prvi obrok pojedite oko podneva. Vjerojatno ćete se osjećati puno bolje. Nakon toga pojedite još jedan obrok za večeru. Bićete iznenađeni ne samo količinom izgubljenih kilograma, već i svim ostalim dobrobitima koje donosi post od posljednjeg večernjeg obroka, pa sve do ručka sljedećeg dana. Vidimo se uskoro. Ako vam se sviđa ovaj sadržaj, podijelite ga s nekim kome bi mogao biti od velike koristi. Hvala na pažnji.